Ok, hvala. Vaše mišljenje o rastu plaća dužnosnika. Hvala vam. Ali ovo drugo pitanje, nije u Ustavnom sudu. Hvala. Pa imate li mišljenje o podizanju plaća dužnosnika? Imam, naravno da imam mišljenje, ali sad sam dao izjavu oko toga, pa sljedeći put. Ali to nam treba za diplomat. Mi radimo dva priloga, ne jedan. Pa evo, došlo da... Masa malo zvanje, 12.30 janje. Ali zato saborski zastupnik ne bi dao mišljenje svoje o rastu plaća saborskih zastupnika. Slušam pitanje. Dakle, vaše mišljenje trebali podići plaće saborskim zastupnicima, je li u redu da se odmah ide sa zakonom o plaćama državnih dužnosnika u saborsku proceduru i da se to odmah priječi? Sigurno ne mislim da je to nešto što je hitno i što je gorući problem u Republici Hrvatskoj. Dapače, mislim da je to jedno od, pa ja ću reći, nevažnijih pitanja kojima se Hrvatski sabor treba baviti i kojima bi se u krajnjem slučaju i hrvatska vlada trebala baviti. Ali vi ste vidjeli da je u hitnu proceduru pušten i ovaj famozni zakon, ajde sad ga već zovemo u javnom prostoru Lex Milić, da bi neki vladi postali dužnosnici i samim tim dobili veće plaće i drugčiji status. Ja se s time ne slažem. Ali niste na čelu protiv toga da se uhvati priključak, recimo da ministri nemaju manje plaće nego njihovi pomoćnici? Ma ne samo to, imate i sustav gdje raznorazni ravnatelji javnih ustanova, direktori državnih tvrtki, pretpostavljam, imaju nekad i veće plaće od ministara. Mislim da to nije u redu. Hvala.